Nakon što je ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković potvrdila da će Bosna i Hercegovina na sjednici Generalne skupštine UN-a glasati za izbacivanje Rusije iz Vijeća za ljudska prava, Milorad Dodik je istakao da je to kršenje Dejtonskog sporazuma. Kako je kazao, pisao je čak i Putinu. U nastavku Dodikovo obraćanje. Mislim da je za Bosnu i Hercegovinu bilo najbolje da je ostala neutralnog stava, da se ne priključuje ni na jednu stranu, da ostane izvan bilo kakvih ocjena, osuda ili bilo čega sličnog vezano za rat u Ukrajini. Ako je interes Njemačke da, ili Britanije da bude u sukobu sa Rusijom, nama nije interes. Srpskom narodu nije interes. I mi nećemo biti na strani uvođena bilo kakvih sankcija Rusiji. Rusija nije bila i slala ni 14. ni 41. godine svoje trupe da nas ovdje pobiju, kao što je to činila Njemačka, koja nam je 41. godine ovdje poslala Nijemce koji su asistirali ustašama da pobiju milion ljudi na ovim prostorima, sada nam najavljuje da će doći njihove oružane snage. Njihove oružane snage ovdje ne trebaju, nisu dobro došli. I ne mogu ovdje doći bez odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ni u kom aranžmanu oni ne mogu da dođu. Pogriješio sam prošle godine što sam se saglasio da se produži mandat misije Altea. Ako me budu pitali za iduću godinu, to sigurno neće dati svoj saglasnost. To povjerenje koje smo imali u misiji Altea je urušeno činjenicom da nas svaki dan ovdje paradiraju bespotrebno.